Zahvaljujem se, dragi slušatelji Radio Marija u Bosni i Hercegovini. Moje ime je Ivica Pavlović i vodit ću novu emisiju koja će se zvati S Kristom nositi križ. Ovu sam emisiju ja kao osmislio da ide svakog četvrtog utorka u mjesecu. Kao što sami naziv emisije kaže, ugostit ćemo ljude s invaliditetom ili ljude koji se skrbe za tu populaciju. Naravno s naglaskom na vjeru u našega spasitelja Isusa Krista, koji svima nama daje snage nositi naše križeve. Evo, čast mi je i drago mi je u svojoj prvoj emisiji S Kristom nositi križ ugostiti gospođu Danijelu Kegelj, ravnateljicu gradske vrtića grada Mostara i predsjednicu udruge Vedri osmijeh. Gospođa Danijela je također aktivna na više polja, radi na ranoj intervenciji u rehabilitaciji djece s poteškoćama. Također je aktivna u samozapošljavanju osoba s invaliditetom. Rade isto, planiraju napraviti dnevni boravak za djecu s poteškoćama. Evo, hvala gospođo Kega i hvala vam što ste izdvojili vrijeme za naše slušatelje. Evo, uvijek hvaljeni. Lijepi pozdrav vama i svim slušateljima Radija Marije. Da. Evo, kada sam dobio poticaj za ovu emisiju i naravno sve u dogovoru sa voditeljima Radija Marije, vi ste bila prva osoba koja mi pala na pamet da pozovem emisiju. Ja znam da ste angažirani u udruzi Vedri osmijeh i da ste aktivni, kao što sam rekao, u uvodu i na više polja. A također vaš pokojni sin Ivan je bio osoba s invaliditetom, tako da nam i tu možete posvjedočiti vašu vjeru s križevima koje vas prate kroz život. Ja na početku možda razgovora da nam nešto kažete ukratko da se predstavite našim slušateljima. Pa evo, osim tog imena i prezimena, ono što bi bilo važno, ja sam dakle supruga i majka, evo do prije dvije godine, troje djece, sada dvoje djece, Mateja i Mateja, spomenuli ste već Ivana, po zanimanju sam profesor književnosti, rođena u Konjicu, stjecajem životne okolnosti, već dugo živim u Mostaru. Nastavim svoju vjeru praktično živjeti i mislim da me ona u svakom slučaju i određuje i usmjerava u mom životnom djelovanju. Što se tiče osoba s invaliditetom, u vrijeme kada se taj pojam baš nije koristio, davno prije rata, ja sam već tad počela volontirati, jednu djevojku sa cerebralnom paralizom voziti svaki dan u kolicima u školu i nekakav moj prvi poriv je bio sram kako se u stvari sredina odnosi prema toj djevojci i ne vidi ništa od sve njene ljepote osim činjenice da je ona u invalidskim kolicima. I tako je to nekako krenulo i to me kroz život kasnije dosta vodilo i kad sam radila ove nekakve poslove kakve evo sad ovdje ljudi na Radio Marije radi ili ti ovu emisiju, uvijek sam nekako djelovala u tom pravcu. Mislim da svak treba nekako kroz svoj život, kroz obrazovanje, kroz molitvu, kroz svakodnevnicu otkrit šta je to njegov poziv, gdje se on osjeća najpunijim, najzadovoljnijim, gdje osjeća da najbolje vraća svoje darove. Ovaj nekakav socijalni poziv, život, koliko god možeš biti u službi drugom čovjeku, je nešto što ja vjerujem i mislim da je moj poziv i što me čini sretno. Evo sad ste spomenuli tu djevojku, bili ste kao, nije ta bilo taj, taj naziv asistent, ali pomagali ste joj. Vjerujem da ste imali neki, možda je to ipak nekad bilo davno, relativno, da ste imali, vjerujem, nekakvih i situacija neugodnih, da je vas je neko samo sažaljevao ili tako nešto u tom smislu. To je bilo čudni pogleda i... Pa bilo je to, mislim, mi smo išli u istu srednju školu, bilo je to ljudima... To je vaša bila kolegica. Dakle, kolegica uz nekog samo drugog usmjerenja. Naravno, bilo da je to ljudima bilo čudno. Ono, ljudi često iz neznanja imaju predrasude, imaju nekakve barijere, prepreke. Ona je bila jedina koja se u jednom malom gradu kretala u kolicima i onako nalo bi ljudi upitati, pa dobro, što ti s njom pričaš? Dakle, ljudi nekako tjelesni invaliditet, što mislim da si ti stotnu puta doživio, odmah vežu i za taj intelektualni, što je nekorektno, besmisleno i nimalo potvrđeno u praksi. Tako da, sigurno sam ja puno više dobila, čini mi se, u tom druženju nego li ona.
Da, vjerujem. Evo, ne znam, evo, za slušatelje da kažem, ja isto koristim invalidska kolica. Ja sam imao tako par situacija da sam sa nekim kolegom i neki treća osoba dolazi i pita kako se on zove. Tako da je to bilo takve situacije. Pa eto, ljude treba malo poučiti, ja mislim, da. I osloboditi nekih strahova da. Koji dolaze iz neznanja i predrasuda uglavnom. Da. Evo, možete li možda reći još vaš put s gospodinom, kad je počelo, je li to bilo od uvijek ili je bilo neka prekretnica u životu da se okrenete gospodinu, molitvi? Pa dobro, ja sam rođena i odgojena u tradicionalnoj katoličkoj obitelji u vrijeme kad se baš ono nije pretjerano javno išlo u crkvu, pogotovo mi koji smo eto bili nešto i to društveno aktivniji, ali evo, Bog hvala za takvu obitelj. I negdje do neke 15. 16. godine kao osoba koja je uvijek bila sklona čitanju, istraživanja, stvarno imala puno pitanja, puno sumnji, puno neizvjesnosti, nekakvih egzistencijalnih kriza. I onda su to bile godine tamo početkom 80. kad je Tomislav Ivančić počeo svoje duhovne vježbe i prvi moj takav seminar sa mojom dragom prijateljicom Lenkom Lukić, koja je bila u Zagrebu na studiju dio te njegove ekipe. Ja bih tako rekla, otišla sam na poljud na taj prvi seminar i tad su se dogodile nekakve velike drastične promjene u mom načinu promišljanja i ja sam se stvarno tad prvi put susrela u stvari sa živim Bogom. I to je bilo, evo, Bogu hvala, prije nekakvih 40 godina i naravno imala sam sreću u tim nekim vremenima kada nije bilo ovakve demokracije, ali je bilo neki puno fini, lijepi stvari u starom samostanu, kod časnice stara u Bijelom polju. Fra Slavko Barbač, fra Mlade Herceg su držali za srednjoškolce i studente duhovne vježbe, tako da se krenuo taj jedan cijeli pokret, kasnije se razvilo puno tih nekakvih stvari. Drugo godina sam bila i u karizmanskom pokretu i Ignacijevim duhovnim vježbama i moj život se temelji na tome. To je moje opredjeljenje i to je nešto što nastojimo živjeti unutar obitelji, svako od nas pojedinačno obitelji i mi kao zajedno. Tako da je to je taj moj put koji dan danas traje. Dakle, obraćanje je proces i stalno se mi obraćamo. Cijeli dakle. Život. Tako da evo, i da danas nastavim stvarno što više učiti, rasti, nikad dovoljno. Da, nikad dovoljno. Ja imam običaj reći da nemamo nekih sumnji i padova, bili bi svi oholi. Bili bi oholi. Evo, kao što smo rekli, vi ste predsjednica udruge Vedri osmijeh. Evo, šta nam možete reći malo udruzi, od kada udruga djeluje, koju populaciju okuplja? Gdje ste smješteni? Dakle, udruga Vedri osmijeh postoji, već smo dakle proslavili 20. rođendan, čestitam. Smo punoljetni, dakle, od 2001. godine i nekako ja sam u tim upravljačkim strukturama već 10-11 godina. Dugo smo boravili u Fra Franje Miličevića, dakle preko puta Centra za socijalni rad, tu su nam danas uredske prostorije i prostorije za manje događaje, a prije 2017. smo preselili u Rodoš, gdje smo u krugu jedne vojarne, ondje preko puta groblja, dobili jedan apsolutno devastirani prostor i onda nekako naša udruga ima jedan poseban odnos sa Marijom, sa Gospom. Dakle, mi smo ona udruga koja je organizirala hodočašće za osobe s invaliditetom godinama. Dakle, to je ono što se događa u Lurdu svake godine od Uskrsa do Malog Uskrsa. I nekako kad smo krenuli sve te neke naše poslove, uvijek smo, evo, to sve povjeravali stvarno Gospi u ruke i Svetom Josipu. I onda se to tako i dogodilo. Dakle, mi smo te ruševine, dobili smo potporu gospođe Olge Štos, Hrvatice koja živi u Njemačkoj, koja nam je jako puno pomogla, obnovili smo taj prostor i nekako su se stvari počele odvijati. U udruzi Vedri osmijeh su osobe koje su uglavnom svi sa intelektualnim poteškoćama, ali i svi sa višestrukim poteškoćama, tako da su to osobe koje imaju i epilepsiju, i tjelesni invaliditet manje ili više izražen, i autizam, i gluhoću, i određene stupnjeve sljepoće. Tako da su to nekako mladi ljudi koji
uglavnom svi nakon ono u tom nekom periodu odrastanja, te vrtić, te osnovna škola, pa i ta srednja takva kakva jeste, da, negdje su bili smješteni. A onda nakon 18. godine svima je bilo jedino mjesto boravka njihov dom, eventualno malo šetnja oko kuće. I to je nas kao roditelj jako boljelo i onda smo polako krenuli s tom pričom. I kako sam spomenula da su te naše članovi, uglavnom osobe sa poteškoćom, oni se teško uklapaju u nekakve ove standardne institucije. Oni imaju, recimo, mnogi od njih napadaje od, ne znam, višestruke jutarnje, tako da tako da neki su od njih sposobni tek 11-12 sati krenuti, a znate, ako su nekoj zvaničnoj instituciji, baš to i nije poželjno. Tako je. Tako da smo smatrali da makar i na 2 sata netko ima pravo biti negdje izvan. Većinu ti naših stvari smo, Bog hvala, uradili preko EU projekata, koje uglavnom radimo u partnerstvu sa Caritasom BiH. Isto smo na 2 velika projekta Empower Society, to su EU projekti. Uglavnom propagiramo, kroz njih se borimo za pravo osoba sa invaliditetom, za zapošljavanje, nekakvu izgradnju osobnosti, ja bih rekla u širokom smislu, podizanje vještina kod osoba sa invaliditetom. Nedavno smo uspjeli te prostorije u gradu koji su postale neuvjetne renovirati zahvaljujući projektu Mostar prostor koji pokreću, i sad smo opet dobili jedan projekt iz tog istog fonda što financira Ujedinjeno Kraljevstvo, a primjenjuje People in Need na terenu sa konzorcijem udruga. Važno nam je što smo obnovili taj prostor u gradu, jer vremenom se nekako, nismo nezahvalni, ali za djecu, za te mlade ljude s poteškoćama, život se sad sveo na udrugu i na kuću. A onda nam je nekako bio cilj u popodnevnim satima napraviti im još neke dodatne sadržaje, da, pogotovo sa studentima socijalnog rada s kojima jako lijepo surađujemo i radimo puno aktivnosti. Evo, uglavnom, nekakvih 20-ak mladih ljudi je našlo svoje mjesto pod suncem. Puno ima zainteresirane, ali mi nemamo više kapaciteta. Imate znači listu čekanja? Pa evo, jako je puno ljudi zainteresirani, mi stvarno kažemo i iskreno da negdje drugo potraže. Znate, malo su roditelji, evo tu moramo biti kao roditelji samokritični, mnogi se ponašaju da godinama se ne ulažu ni u kakve udruge, ne daju se, pasivni su, i onda kad to dođe vrijeme, e onda je sva krivi i trebalo bi rješavati te probleme. A ovo, evo, rekla sam, 20 godina je borba i trajat će još sigurno dugo. Da. Evo, možete nam malo reći, to je dnevne aktivnosti udruze, šta rade korisnici? Dakle, svaki dan, osim vikendom, udruga radi od 7.30 do 15 sati, otprilike to period kad su svi naši roditelji razmijene kroz svoja radna vremena. I oni imamo evo tu sreću da nas od ove godine grad malo značajnije podupire. Imamo, dakle, uposlenog edukacijskog rehabilitatora, odgajatelja i njegovatelja. Tako da oni imaju svoj svakodnevni program rada koji opet se temelji na njihovim individualiziranim programima rada. Ono što je jako važno, da te mlade osobe s poteškoćama, bez obzira što su navršile 18 godina, ukoliko se s njima aktivno ne radi, oni stagniraju. Tako da edukacijski rehabilitator, odnosno oni timski, rade svaki dan na izazovu sladavanju vještina. Oni dolje pripremaju sebi jedan projekt, pripremaju obrok, što je isto dio te, dakle, cijele priče njihovog boravka, rade nekakve prigodne darove. I mi smo razvili, evo kako imamo jednu lijepu veliku okućnicu, razvili smo nekakav eko uzgoj sukulenata. Tražili smo se na puno polja, ali tu smo se nekako našli i počeli smo proizvoditi ove glinene posude, tako da taj naš proizvod je uistinu autentičan naš, od gline do zdjelice, do zasađenih sukulenata, i evo, ljudi jako lijepo reagiraju na sve te naše poslove. A imate li neku mrežu gdje to možete prodavati ili se samo može kod vas uzeti to? Pa nemamo nekakve vanjske, mi smo spori. Mi smo spori i ne možemo puno toga vratiti. Da, proizvod, da, razumijem. Ali evo, uvijek ima zainteresirani ljudi, nedavno je to bilo, evo, i za Dan žena i za Valentinovo, imamo te nekakve aktivnosti kojima nama nije presudna zarada, već to što ti naši korisnici izlaze
u društvo, u kontaktu su sa populacijom i vidimo kako se vremenom slika mijenja, one su društvena, one su postali i prepoznatljivi, mnogi ljudi dolaze i volimo se našaliti, radimo obrnutu inkluziju. Često nam dolazi puno redovitih škola, Koleđ Ujedinjenog naroda ima redovitu dolje praksu, studenti imaju svoju dolje redovitu praksu, odlaze u teretanu, dakle zahvaljujemo ovom master klubu dolje u Rodoču koji evo jednom tjedno je okuplja na vježbama. Na svim smo sportskim natjecanjima Sportskog saveza grada Mostara. Nastali smo raditi projekte u kojima smo u suradnji sa učenicima srednje likovne i dvije građevinske škole radili jedan lijepi projekt starim zanatima do novih mogućnosti koje je nedavno završio podupro ga UNDP i grad Mostar. Htjeli smo pokazati koliko kroz te zanate je inkluzija moguća, koliko je lijepa, ali koliko istovremeno možda i djeca u redovitim školama nisu svjesna zanata. I tu se baš onako isto razvila jedna lijepa mreža prijateljstva. Tako da, evo, mi stvarno nastavimo biti otvoreni i vedri, onda ljudi tako i reagiraju na nas. I to je bitno otvoreno prema, biti otvoren prema društvu. Jako je važno biti u stvari otvoren prema drugima i drugačijima, tako da mi se vraćamo na onu priču da u stvari ljudi reagiraju negativno najčešće iz neznanja i predrasuda jer nisu imali priliku upoznati osobe s invaliditetom. I onda kada mi tako otvorimo svoja vrata i udruge i srca i nekakvu želju da ljudi prepoznaju i vide koliko vrijednost ima puno jedna osoba s invaliditetom, onda nekako sve krene u jednom boljem i drugačijem pravcu. Evo da vas pitam, radite li šta sa roditeljima? Imate li neki program sa roditeljima, eventualno neke radionice ili nešto slično? Naš najbolji program to da otkako postojimo svake srijede se u stvari mame redovito okupljaju na druženje i nekad su to radionice gdje se samo razgovara, nekad su to često i radne radionice i razgovor. U našem upravnom vijeću je na krasna mlada liječnica Martina Krešić, psihijatrica, koja sad jeste prije svega psihijatrica djecu i mlade, ali davno je već počela raditi sa roditeljima, najčešće s mamama. Također je i Magdalena Perić-Bralo, edukacijska rehabilitatorica, je kod nas stalno tu. A evo, jučer smo potpisali ugovor za jedan novi projekt, Psihatijelo duša kreni, koji je baš onako posvećen glavnom mamama, jer uglavnom one su te koje su 24 sata s djecom, jer očevi djece, mladi ljudi sa invaliditetom, poteškoćama najčešće moraju puno raditi, jer znate sam koliko sve to košta. Tako da u okviru ovog projekta stvarno smo mislili proraditi na toj psihoterapiji i fizikoterapiji, hortoterapiji, a već ranije kad smo govorili o Lurdu i našim hodočašćima smo vam rekli koliko je nama i taj segment duhovni jako važan. Naša udruga je jedina godinama jednom mjesečno imala misu samo za osobe s invaliditetom i često to ljudi baš nisu niti razumjeli, smatrali su da je to nešto što mi izoliramo tu mlade ljude, ali nije. Oni su na tim misama imali vremena polako, oni čitati tekstove, oni biti to što jesu. Tako da sve je to nama rad s mamama i s roditeljima. Evo, osim ti, dakle, oficijalni projekata i radionica, ovo spontano gdje smo jedni za druge nam je jako važno. Da, vjerujem da ste često imali poticaj da svjedočite gospodina. Je li bolje svjedočiti riječu ili nekad djelima? Kako tu naći neki balans? Pa evo, mislim, mi dugo znamo da sam ja stvarno mislim da je jako važno svjedočiti djelima. Nažalost, često riječima svjedočimo. Ako čovjek molfi u duhu, osjeti on kad to treba i riječima svjedočiti, evo i ovo je nekako svjedočenje riječima, ali riječima mogu svi svjedočiti, a djelima malo teže. Da. Vjera bez djela je mrtva. Mrtva, da. Evo, ja znam, čitao sam da se pripisuje Svetom Franji, da je on rekao svoje subraći, idite, propovijedajte, ako treba nešto recite. Da. Evo, kao što smo rekli, najavi vaš pokojni sin Ivan je bio isto tako osoba s invaliditetom i preminuo je. Evo, možete nam reći koju Ivan imao dijagnozu,
šta je bilo, koliko je živio, šta je bilo. Da. Ivan je u stvari dijete koje je na porodu imao tu porođajnu asfiksiju, kasnije se otkrilo da ja imam u stvari te problematične porode. I njegova zvanična dijagnoza je bila zaostajanje u psihomotornom razvoju. Nekako mi koliko god smo mogli, evo i ti si ga poznavao, mislim da smo ga osposobili za šta nekakav normalniji život. I onda se dogodilo ono što ne možeš ni usno sanjati, dakle došla je ta korona i to je se sve tako jako brzo dogodilo u nekakvim 10-15 dana kad ljudi kažu pa dobro, gdje je Ivan? Dobio koronu, mi smo imali običaj reći, sigurno nekoga zagrlio. A u stvari jeste, on je te subote bio, on je bio volonter Marini Ruka. Eto, i on je te subote bio, gdje je koga, je li to negdje u gradu, gore, na kraju krajeva nije bitno. I prošli smo taj jedan period neizvjesnosti, nadajući se kroz molitvu da će to sve biti dobro. I najteže, kako je to išlo stalno loše, naša najteža rečenica u stvari je bila reći Bože, nek bude tvoja volja. Dakle, svi mi to nekako u svakodnevnom životu znamo olako reći. Kada se nađete u tim ekstremnim situacijama, najteža je u jednom momentu je nama to sinulo, da on može preživjeti, može imati moždani udar, može ostati invalid, može toliko biti nekakvih stvari s kojim možda u životu se ne možemo nositi tako. I kad smo nekako rekli Bože, nek bude tvoja volja, određena vrsta se mira spustila na nas. I čak su liječnici procijenili da je on samom kraju, ono, bio je na aparatima. Mi smo rekli, nećemo ga mi doći gledati, mi sad imamo dogovoreno klanjanje pred presvetim. Evo, do kraja smo imali tu nekvu nadu. I evo, to se dogodilo. Da je bilo lako, nije bilo lako. Ono što nas je izvuklo, izlači, jest u istinu ta naša vjera i ona se u stvari može živjeti samo tako noseći križ, jer živjeti bez vjere bi pali pod križem. I muž i ja u nas stvarno da nam počinje s tom svetom misom i kroz sve to koliko god bilo bolno i koliko nedostaje, nas se to prihvati i gledati uzore, mislim, naravno opet gledati Gospu koja sve to nosila i na način na koji je nosila i ako nam je ona u svakodnevnici treba biti uzor, onda nam i u tom dijelu treba biti uzor. I onda nekako kada izgubite tu osobu koja vam je tako bitna, koja je vaše dijete i koja je to posebna jer je osoba bio s invaliditetom, onako prve su reakcije ljudi bilo u stvari koliko ću ja više uopće biti aktivna u tom svijetu osoba s invaliditetom. Ja to nekako doživljavam kao idu prema njemu, ali evo i rekla sam da sam ja i ranije radila s tim osobama. Tako da to jeste jedna težina s kojom čovjek ide. Ja znam reći, svi smo kao obitelj prošli specifične situacije i specifičan odgoj kroz tu njegovu kratku, tešku bolest. Dakle, ali nama neke stvari još sad nisu jasne zašto smo to prošli, nama nije jasno zašto je gospodin kćer naš proveo ti nekakvi 17 sati kad su dopustili da ona bude s njim prije respiratora. Ali vidimo da to sve ima smisla. Mi onako obiteljski, ja volimo isto reći da mi vidimo dobar da, a gospodin iza brda. Tako da definitivno mi ne znamo, ostane ta vjera i nada da ćemo se zajedno opet voljeti u vječnosti. Naravno, bez vjere i bez našega Isusa sve bi bilo, ja bih rekao, besmisleno. Da vas još pitam, jeste li imali u tim teškim situacijama podršku uže, šire obitelji, šire zajednice? To je bilo jedno specifično vrijeme, velim korone, ali naišli smo na, mislim, ja ne znam, moje životno iskustvo u životu da sam više imala prijatelje, ljudi koji vam žele pružiti ljubav i podršku i na način na koji to oni znaju i mogu. Jedni su se organizirali pa išli na Podbrdo i Križeva, drugi su donosili juhu, treći su samo slali poruke, ali puno ljudi bilo uz nas, mi evo, kao što znate, imamo taj jedan otvoren život blizak s ljudima i onda ljudi tako vrate. Utjeha uvijek vam gospodin utjehu pošalje sa adresa za koje najmanje očekujete. Bilo je čudno za Ivana i stvarno jako puno ljudi molilo. I dakle, u Evropi karizmanski pokret cijeli i puno poznati molitelja i tako. Ali ono što je bilo
Znakovito jeste da Ivan tražio bolesničko pomazanje već prvi i drugi dan kad je došao u bolnicu, dakle momak sa intelektualnim poteškoćama, i da je stvarno stvarno krasni svećenik, ovaj Petković, otišao gore i ispovjedio ga, i za toga je primio još jednom, dakle, i pričest u tim teškim uvjetima, u koroni. I to je onako jedna zanimljiva poruka, da te osobe koje su eto tako čiste, Ivan inače imao taj obrazac, išao bio na ispovjed redovito, on imao tu potrebu. To isto kad sam tim nekim ljudima rekla evo, Bogu hvala. Tako da puno je toga bilo što pouka koje smo izvukli iz te boli. Boli uvijek prilika da naučite, i puno je dakle stvoreno novi prijateljstava, fini i saveza i potpore i stvari gdje smo stvarno mogli jednim drugim biti pri ruci. Evo, ja mogu posvjedočiti, znači ja nisam išao na pokop pokojnog Ivana, malo je gore neuvjetno, bio sam na misi, kada sam vidio, ja ću slobodno reći Daniela, ti, kad sam vidio da ti na misi pjevaš, ja sam ostao bez teksta. To je meni svjedočanstvo vjere, ne znam, to je baš bilo meni, nisam mogao, bio sam malo u šoku kad sam vidio to. To su bile, da, slavljeničke pjesme koje je i on volio, koje su mu značile, i tekstovi su bili takvi koji su stvari bili molitva i nekako pouzdanje da je on tamo gdje želimo svi biti. Evo da se možda još malo vratimo na osobe s invaliditetom. Koliko ste zadovoljni sa ovim zakonima što se donose u federaciji za ljude s invaliditetom? Znam da se nešto ide naprijed, ali koliko je to dovoljno, koliko ima tu još prostora za napredak? Pa puno. Ja nisam pretjerano zadovoljna zakonima, jer ljudi zakone kod nas ne donose iz nekakve ljubavi i odgovornosti, već najčešće iz nekog koristoljublja i građenjem poena. I često i donose ljudi koji nikad u stvari nisu vidjeli osobu s invaliditetom, a kamoli živjeli s njom. Meni je bilo fascinantno kad su mi neki veleposlanici u Bundestagu, zastupnici, rekli kako oni imaju običaj jednom mjesečno volontirati ustanovama s osobama s invaliditetom. I onda sigurno bi i naši donosili drugačije zakone. Osim toga, kod nas je u samom startu, dakle, života osoba s invaliditetom jedna diskriminacija, jer ratni vojni invalidi imaju znatno veća primanja i bolje uvjete od osoba koji su s rođenim i stečenim invaliditetom. Tako da je tu sama nekakva nepravda. Jako je loše regulirano pitanje i naobrazbe osoba s invaliditetom, razna druga socijalna prava. Evo, događaju se ti pomaci koji je spomenuo, tip roditelj, njegovatelj i tako. Ali nedavno smo imali nekakvu radnu grupu u Sarajevu, pa jedan čovjek koji je onako pravnik, snažano, osoba je dakle koja ne vidi, slijep je, radio je na donošenju konvencije o pravima osoba s invaliditetom. On kaže, nemojte vi meni davati povlastice, vi meni omogućite da ja imam život dostojan čovjeka, pa da ja isto plaćam, ne moram imati te povlastice. Mi smo još uvijek nekako društvo koje vole reći, ok, to su osobe s invaliditetom, daj ti njima. Osobama s invaliditetom, ti to najbolje znaš, ne trebaju milostinja, treba život dostojan čovjeka, treba mu pomoć da se osposobi za rad, da mu se pruži prilika da ga se ne ponižava. U tom kontekstu stvarno nisam zadovoljna s našim zakonima, i ako se budu i dalje oni tako kao nekakvi milosrdni pravili, dugo će nam trebati da dođemo do te jedne točke gdje ćemo željeti pružiti priliku da osobe s invaliditetom pokažu da oni mnoge stvari stvarno mogu i trebaju raditi, a ne to tako živjeti sa iznosom koji je netko smatrao da trebaju oni imati. Ide i ovaj zakon, nacrt je zakon o socijalnoj skrbi u našoj županiji, evo, nadamo se javnoj raspravi, on mnoge stvari treba regulirati. Usvojen je u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine ovaj zakon, nacrt zakona o materijalnim pravima, gdje bi se neke stvari isto trebale pomaknuti. Ali opet velim, sve to nije dostatno
za dostojanstven život bilo kojeg čovjeka i obitelji osoba s invaliditetom, jer znate sami koliko na ortopedska pomagala, lijekovi, sve to skupo, ovisno od županije do županije, i sve to nedostatno za potrebe ljudi. Da, to je kao što ste rekli, baš je to skupo i preskupo. Rijetki baš mogu sebi priuštiti, ne znam, da iz svog džepa kupe kolica, ili to je baš preskupo. Mene najviše boli u stvari taj stav ljudi koji odlučuju o tim stvarima, kao da oni nešto daju od sebe. Mislim, te priče nema. No. To je naš zajednički novac, poreza i doprinosa, i mi se solidariziramo upravo da bi osobe koje manje mogu dobile više, ali nažalost, evo, nije to baš tako. Da, ja mislim kad bi se moglo negdje malo uzeti sva, dakle, niko ne bi puno osjetio da se da ljudima s invaliditetom. Meni je, ja u stvari budem tužna što su nedjeljama pa i radnim danima crkve pune, i što oko sebe onda imamo nesretne i gladne. Dakle, kad bi mi bili stvarno autentični, ono što pričamo da jesmo i što ispovjedamo, nitko ovdje ne bi bio nesretan, nezaposlan, gladan, ugrožena osoba s invaliditetom, baš nitko. Nekome samo znači da ga posjetiš, popričaš sa njim 10 minuta, da mu se javiš, da mu daš pažnje. Puno još ima stvari gdje o tome smo već raspravljali, o tom svjedočenju riječima ili djelima. Dakle, sad se tu jako vidi ta naša priča na riječima, ono, znaš i sam, za prigodne dane, blagdane koje su posjete prolazile kroz svetu obitelj, a koliko kroz svakodnevnicu. Dolaze mediji, političari i tako dalje. Evo, ja bih priveo kraju naš razgovor, možda neka poruka na koncu razgovora, i onda ćemo nakon poruke imati i molitvu Danijela da nešto ti pomoći. Pa evo, u stvari poruka je da nemamo mi puno, sve jako jednostavno u stvari, a mi kompliciramo, i evo, u duhu ovog razgovora, ove emisije, mislim da bi svi trebali malo bolje poznavati Evanđelje i onda malo više živjeti po njemu, i biti tu jedni za druge. Stvarno biti tu jedni za druge, i mislim da onda nekako i ova emisija, kao što se nazvao Život s križem, je teška, ali lijepa, jer opet velim, kad idemo s vjerom, iako je križ, idemo, a kad smo bez vjere, padamo ispod njega. Onda križ ispada proklestvo. Da, tako da jednostavno, evo, može se i treba se. Bog hvala za svačiji život, kakav god da jeste. Dakle, ako nas je on u svoje dlanove urezao, on zna zašto je to uradio i koji je naš smisao. Naš je samo da se odazovemo tom pozivu. Da, reći da. Evo još na kraju molitva. Pa evo, ja se zahvaljujem Gospodinu za Ivicu i za ovaj poziv danas. Zahvaljujem se za Radio Mariju koja ovom šarenom, ja bih se odla reći, medijskom prostoru prenosi jedan specifičan glas i govor. Zahvaljujem Gospodinu za sve ljude koji će slušati ovu emisiju i čuti, za sve one kojima će možda ovo biti poticaj da i one drugačiju gledaju na svoj život. Evo, hvala ti Gospodine za moj život, moj obitelj, Ivana, o kojem smo večeras ovdje pričali, i za sve ljude koje smo susreli, evo, i u ovom prostoru, i koje ćemo susreti još do konca ovog dana i narednih dana. I evo, Gospodine, neka je hvala i slava i čas, jer tebi to jedinom pripada. Evo, dragi slušatelji, ovo je bila prva emisija S Kristom nositi križ. Hvala Gospođi Kegel na izdvojenom vremenu i svom svjedočanstvu. Boži blagoslov svim slušateljima, i pozdrav iz studija Radio Marije u Mostaru.